ovo ovako, na taj način, ovog ovako. Sad ti imaš ovdje izbor, znači ti sad imaš izbor šta ćeš da radiš, ti možeš, ti se... Ma mislim, tebi je sve jedno, bukvalno... I porasljeno i danas, kao što možete vidjeti, igrat ćemo malo Rengara u džungli sa jednim veoma zanimljivim buildom koji morate vidjeti, ali u prvom kažem, veliki prozor ovdje, caaa! Na ekranu, ukoliko bi želite dobiti pozdravljeno, možeš shoutout za vaš kanal, što treba potrebiti jeste komentar, što ono što u tom komentaru možete i hashtag banda, subscribe kanal, osledite o bandi i naravno lajkujete taj klip. I naravno ljudi, ako želite možda osvojiti jedan LOL account, no giveaway, sve što treba potrebiti jeste da like taj klip, komentarišite mi dole nešto što jednostavno volite u klipu i tako dalje i subscribe kanal s onim zvoncem kako bi bili najbolje notifikacije. Tako da, hajmo odmah krenemo ljudi, kao što možete vidite, ja suvo brat ovdje ne želi da mi pomogne, ali nema veze, vjerojatno će izgleda remakeovati kao što pišu, ali nema veze, mi snimamo za dobrobit čovečanstva, tako da idemo kao da tog remake-a ni nema. Inače, zanimljivo što nije bacio njegovu nastavku na Q, nije kao da će ga potrošiti na nešto drugo, ali nema ni veze. Svako ne mogu samo. Okej, moj si druže. A zašto mi je stilala? Nema veze, aj ade carry, ono, nebitno je. Jako prvi kill, ono da se uzimo u 11. minutu je dosta loše, ali bukvalno svi su nam dobijali sem bota koji je konstantno pušao, što baš nema smisla. Ali opet je vidio šta je tu je. Okej. Ona je mrtva. Najs, bravo. Kako sam je lepo kuo ovo. Ne znam ako ste primetili moje kuo. Pošto baš je havarija. Bilo najs, zabodi. Morao sam. Oh my god. Bukvalno mnogo čudno. Loša pozicija. Baš loša pozicija. Ovdje sam baš u dobroj zapravo. Au. Dobro, dobar sam, ne znam zašto je ovdje flash pao. Ajmo ovdje, čekamo njih da ulete i ja skačem ovdje, ja? Može? Može, ja. Bravo. Nice! Ha, lepo sam, morao sam da čekam bukvalno. Ali isplatilo se čekanje, tako da nam. I ja sam mrtav. Avi mawe. Ljudi, jesam ja lud ili se ovo dešava? Oh my god! Jeste vidjeli vi ovo? Non legit, brate, hakujem. Da, ljudi, evo zvanično današnjeg dana otkrio sam da hakujem u ovoj igrici. Nisam se nadao tim rezultatima, ali eto, izgleda da se otkrilo nekako, znači da sam upalio hak. To je bilo rješenje svih onih gameova sa 30 skillova. Joj, jebem ti rješenje i gameove, joj. Ajde, buraz da pobegnem to, hvala ti. Hvala brati. Malo smo ga napravili, znači malo kružimo ovdje, kružimo lagano. Ko ne nastavi da mi ja ću pokupiti ovog blua, brati, zašto ne. Kad mi se može. Sad ću na njega da naskočim, samo se pomeri ovaj luks, brati. Gde si pošao kad sarmu nisi probao druži... Au ne. Nahilaj me! Oh my god. What the fuck just happened, boys? Ček, mogu ovdje ja opet uletim. Ne mogu, brate, moram da bežim. Dobro pinga ovaj, brate, moram da bežim. Suprotno bi umro, brate. A ako umrem, šta mi se to isplati, onako? Dajem džabe gold, pogotovo što im dajem shutdown gold, što je ono, baš loše. Zato ja volim da igram safe, pogotovo ovakve game-o, ovo mora se igra safe, bukvalno. O, lucky burazeru! Vam pokažem koja priča. Ne znam što je palio, kad uvek to mogu da uradi, bukvalno. A treba je sačeka, da je sačeka ubio bi me sigurno, zato što da je upalio kad sam ja a dobro, već bi tad bio mrtav. Dobro, bila je ne bezizlazna situacija, samo treba se beka, iskreno. On my way, boy, on my way, fam, on my way, boy, on my way. Što se flash, što se nervirate, ljudi? Nije kao da su svakako mrtvi. Koji damage, what the fuck? Ali koliko volim ovaj damage, ovo je nemoguće, brati. I sad nek meni neko kaže da ne zaslužujem ovaj game jednu penticu, da padne jedna pentarica, brate. Realno bi bilo lepo. To je to. Pustiš svoj tim da umre, znači to je ti bitno. Ako ne pustiš, onda šta si uradio? Ovo ovako, na taj način, ovog ovako. Sad ti imaš ovdje izbor, znači ti sad imaš izbor šta ćeš da radiš, ti možeš, ti se... Ma mislim, tebi je sve jedno, bukvalno, kvadralenza, ono čisto... Au ne, au ne. Oh! Nisam se nadao, ljudi, bukvalno, a ubio bi njega, toliko je vik. A koliko mi je glupo, bukvalno je bila tu pentica, aaa. Šteta, jebi ga, a mogu sam gubiti, no joke, tako da ono. Aaa, nisam se nadao, jeste vidjeli, krenuo sam priča s vama i onda u pozoru kao... A, kao da, ti si tu ono, fuck, nema vez. U suštini jebi ga, ali mogu sam gubiti, nažalost. Aaaa, šteta. A baš ste oduzim pentu za kill, ali nije ni bit, za klip. Ali nije ni bit, stvarno odličan build, možete primetiti sami. Ou, ja sam mrtav. Dobro, uspio sam da se pomerim u posljednjem sekundi, inače bi... Čekaj, čekaj, čekaj. Ne, nećeš, a ne, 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 ne. A, izvini. Jo. Ovo je gusto, jel vi primećujete koliko oni mene mogu da šataju, to je jedini... Jo. Oh my god, klač. Klač, klač, klač. Vičagi, fakicka. Oh my god, koliko me kenje. Čežiš. Čežiš, čežiš, nice. Sad sam se namrštio u fullu, brate. A baš sam se namrštio. Idemo. Baš, baš, baš. Baš sam se namrštio u fullu. A sad sam ono premršten, paj sad ovo. Namestite mi. Namesti mi se. Namesti mi se, namesti mi se, namesti mi se, namesti mi se. A, ne mogu, ne mogu. A, iskajto me, iskajto me, iskajto me, brat, bravo, bravo. Fuck, ne mogu, ovaj lik me jebe, ovaj lik me jedino jebe, zašto je tank? I ovaj zašto može, onda kada ovaj me stanuje, onda me ovaj gađa iz daljine i fuck, ali nema veze, sve, svemu. Big thumbs up, ako me razumete. Uzet ćemo Jeldera da uobličimo sve. To otpada, vred. Oba. Baš sam se namrštio, vred. Uff, ovaj me delita lig, brate, delita me, no joke. A dobro, povedali smo. Tako da, ljudi, to je bilo to što se tiče... Ne, stvarno, to je bilo to što se tiče ovog klipa, nam se služivali, ako jeste bavili taj like i subscribe. Ljudi, stvarno je bio odličan game i stvarno mi se svidio game, nam se da se vama svidio, stvarno je jedan od boljih gamea na kanalu, iskreno. Baš to onako osjećam jako, bukvalno se osjećam prejako. Mislim da ovdje game upravo sad gotovo, osim ako Jax nešto ne uradi, ali ne može ništa uradi, mislim, realno ima... taj Guardian Angel, ali evo ga brat Zed, backdoora kao zmaj. Vidimo se u sljedećem klipu, ako ste želeli, pavite like, subscribe i pozdrav. E da, ne zaboravite komentarište šta još želite snimati.